Kao žena i majka ponosna sam što mi je iskazana čast i ukazano povjerenje pred voditeljstvo vrijednih i predanih ljudi naših krajeva. Krajeva koji obiluju plodnom zemljom, vodama, šumom, suncem i vjetrom, a iznad svega krajeva bogatih sposobnim ljudima čvrstog karaktera, jakog domoljublja, kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Spremni smo ustrajati na izvornim ustavnim načelima kojima je zajamčena konstitutivnost hrvatskog naroda. Čvrsto smo opredjeljeni raditi na ubrzanom i ravnomjernom razvoju zemlje radi postizanja demografskog oporavka, jačanja obitelji i sigurnog okruženja za sve nas danas, a za našu djecu dosezanja europske perspektive Bosne i Hercegovine. Ja sam Mira Vujeva, doktorica ekonomskih znanosti i pozivam. Većim izlaskom na izbore nadjačajmo našu malobrojnost, te imajmo na umu za puk hrvatski jednakopravan i predstavljen od svojih.